Evo, dragi strastvenici, danas imamo jednu vrlo, vrlo za nas posebnu lekciju. Zato što, evo, Ines i ja smo uz pomoć ovog znanja uspjele dovesti svoj život na još jednu malu, višu razinu nego što smo ikad mislili da će biti. Jer ovo znanje koje ćemo danas dijeliti i ova praksa koju ćemo danas dijeliti, zapravo, mnogi od vas su gledali već ovo predavanje na YouTube-u. Htjela bih samo reći, iako vi svi to već znate, da praksa i informacija nisu ista stvar. Znači, tema današnje lekcije je egzistencijalna perverzija u praksi, ne u džuri. Okay. I tema današnjeg dana je zapravo ta ideja da smo svi došli ovdje voljno igrati igru ograničenja. I dakle, naša duša je svemoćna, naša duša nema nikakvih izazova, naša duša može šta god hoće, ona može se utjelovit, ne utjelovit, bit, ne bit. Ona je jedan energetski element koji nikada ne nestaje i koji je toga svjestan. I mi se utjelovimo ovdje u ovom tijelu, u ovoj našoj vrlo, vrlo gustoj materiji, u ovom 3D-u kako mi to zovemo, kako bismo se zapravo igrali izazova, kako bismo se zabavljali unutar nečeg što smatramo ograničenjima. I kad staviš sebi hrpetinu ograničenja, onda se najviše zabavljaš. Gledano iz perspektive duše, koja je to svemoćna, koja nikad ne umre, koja nema nikakvih poteškoća, koja nema tijelo pa se mora kretati s njim naokolo, koja ne mora putovati avionima da bi došla negdje, koja može putovati kroz vrijeme, kroz prostor, kako god želi. Duša je došla na zemlju na doktorat, kao što smo vam puno puta rekli. Znači, ova naša gustoća je stvarno jedna vrlo, vrlo ozbiljna gustoća. I kad god uđete u neku spiritualniju, nazovimo gustoću, i kad popričate sa spiritima koji nisu utjelovljeni u ovom tijelu, koji ne žive u ovom 3D-u, oni ne mogu uopće pojmiti koliko je nama teško, koliko je gusto, koliko je toliko ti treba energije da ti pokreneš stvari da se počnu događati. Ne? I u drugim gustoćama mi smo svjesni da smo mi spiriti unutar tijela. Međutim, u ovoj našoj zemlji, na ovom našem doktoratu, imamo najveće moguće prepreke. I zato smo vam puno puta rekli, čestitamo vam što ste se inkarnirali ovdje i sad, jer očito ste spremni za ovaj doktorat, za ovu gustoću, za ovoliko izazova za sve nas, i za ovu potpunu nesvjesnost o tome da smo mi jedno, da smo mi spirit koji je utjelovljen u ovom tijelu. Znači, mi možemo o tome pričati, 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 ali zapravo i dalje tebe svrbi ruka. I dalje tebe boli nešto, i dalje tvoji dragi ljudi su u problemu, i dalje to je tako teško i tako gusto. Ne? Ali u svakom slučaju, evo, mi smo tu svi skupa u ovom ludo, ludo doba na zemlji. I kad to pogledaš iz perspektive duše, mi smo svi najveći mogući perverznjaci kada odaberemo ovaj trenutak u povijesti koji je toliko kompleksan i kompliciran za shvatiti. Tako je teško probiti se kroz sve ove stvari koje se događaju. Događa nam se evolucija, događa nam se kompletna transformacija i mi smo svi totalno u šoku od svega ovog u šta se svijet pretvara. Istovremeno uzbuđeni zbog tog buđenja koje se evidentno događa, mislim, cijela zemlja se budi, vibrira, nastaju novi vulkani, svašta se događa. Ne? Tako da ova evolucija u kojoj mi sad imamo priliku sudjelovati je nešto najuzbudljivije moguće što se ikada dogodilo. I evo nas svih tu velikih perverznjaka koji smo došli svjedočiti ovome vremenu. Ines, hoćeš ti malo? Hoću, hvala.
Da, mi smo si ovdje zadali hrpu hrpu prepreka kako bi nam bilo zanimljivije. A sjetite se, vjerojatno imate isto iskustvo kao i nas dvije kad ste bili djeca ili možda još uvijek, kad bi išli negdje u park ili nas je mama znala voditi na Sljeme, to je planina kraj Zagreba, to je brdo kraj Zagreba. I onda nam je bilo najzanimljivije kad bi bilo neko srušeno stablo na putu. Jer onda bi se trebali provlačiti ispod ili penjati iznad. Ili u parku, kad bi došli u park pa ima neko granje, pa ti ideš ispod tih granja, pa kroz bunje, pa po svuda ideš. Znači, ako nas samo dovedeš u park i onak livada je, nekako, ok, fora je, ali onak ne mogu se zauvijek igrati na čistoj sunčanoj livadi. Daj mi neko drveće, daj mi nešto da moram puzat, provlačit se, penjat. I to je zapravo, to je taj jedan instinkt još naše duše. Koja želi rasti dalje. Ali da ona raste dalje, ona znači treba raditi neke nove stvari, treba dobivati neka nova iskustva, treba ima nove prepreke koja može nadrasti. I tu kreće cijela priča. E sad, osim što smo si zadali svaka duša svoje prepreke na koje je spremna, zamislite, zadali ste si prepreke, mislim to zapravo tako ne izgleda, ali ajde, napravit ćemo metaforu. Zadali ste si prepreke, zapisali ste ih na papir i došli ste tamo u jedan ured za uzemljenje i onda ste predali taj papir i onda su oni rekli, a dobro, prepreke su ti ok, skenirali su ti dušu, može, evo, možeš dobiti tijelo. Neke su odbili. Znači, vi, to jest mi koji smo sada ovdje, smo spremni. Sve što imate sada u životu, ne samo da ste sami izabrali, već ste potpuno spremni na to. Međutim, kad bi mi došli dole i mi smo spremni, znamo da to možemo, to ne bi bilo tako zanimljivo. Zato imamo, osim zaborava, zaborav je još jedna prepreka koju smo si stavili, imamo još jednu jako, jako veliku prepreku. A to je strah. Nas je strah prihvatiti našu tamu, našu sjenu. Nas je strah prihvatiti ono ružno, znači mi se jednostavno od onog ružnog odmičemo, ne želimo ga vidjeti. To je, mi se smijemo obično noju koji skriva glavu u pijesak, a guzicu drži gore, ne? Ali zapravo mi radimo iste stvari sa našom sjenom, okay? Isto ko noj. I onda se čudimo zašto nam se život događa. Moramo uvijek zapamtiti da mi smo cjeloviti i imamo svjetlo i tamu. Međutim, kao što smo sada kad smo u jezgri radili, nismo, aha, tu je tama, ok, tu neću ići. Ne, tu je tama, tu ću ići sa rukama, pokrenut ću malu energiju. I kad smo pokrenuli energiju, kad smo stavili svjetlo naše svijesti u tu tamu, šta se dešava sa tamom? Tame više nema, o tome smo pričali. I zato je jako važno shvatiti ovu lekciju, proći ju praktično, jer jednom kad bacite svjetlo na sve te svoje događaje koje zapravo mi istinski ne želimo vidjeti, ali ne možemo ih potpuno ne vidjeti, i onda kad neke stvari koje ne želimo vidjeti, a ipak su tu, onda nas one bodu ispod pojasa. Onda one ostaju na jednoj suptilnijoj vibraciji, a što je vibracija suptilnija, to je snažnija u manifestiranju. To trebamo znati. Zato podsvjesno i nesvjesno stvara više naš život nego svjesno. To sami možete potvrditi. Možete i sad to potvrditi kroz želje. Znate kakve imate želje ili kakve ste imali u početku, više nego sada, sada polagano čistimo. Ali znate kakve imate želje, recimo želim novi posao, a desiti se, ne znam, nešto skroz drugo. Dobiš na starom poslu neko drugo mjesto, možda čak lošije plaćeno. Znači, skroz nešto drugo što si htio. Stvar je u tome da trebamo potpuno prihvatiti sve što nam se događa. Kad potpuno prihvatimo sve što nam se događa, polagano ćemo početi uočavati da to što nam se događa je zapravo, smo zapravo mi. To smo mi sebi postavili kao prepreku da bi mogli rasti dalje. I kada to shvatimo, to je isto kao sa emocijama, ne? Kad smo vježbali emocije, sjećate se, pojačavate emociju, u jednom trenutku kad pojačavate emociju, shvatite, hej,
Ako ja pojačavam tu emociju, pa ja ju mogu ispustiti. Ok? Ista stvar, samo sad je ovo na malo jednoj široj, većoj i dubljoj razini. Eto. Sanja? Pa da, mi kad pričamo o toj kompletnoj inkarnaciji famoznoj, toj tantričkoj varijanti življenja, znači prihvatiti sve i živjeti sve kompletno i doživjeti baš sve što se može doživjeti na ovoj zemlji. Ne se skrivati u čošku i ne čekati da bude malo bolje vrijeme i ono joj da dođe moj red za nešto i ono za sad, sad ću samo tu čučati i neću ništa raditi. Nego iskusiti sve što se može iskusiti. I ono što je nazovimo ružno ili mračno, jer znači, došli smo igrati ovu igru i znači, svaka od drevnih znanosti vam kažu ovo je lila, ovo je drama, ovo je igrokaz, ovo je predstava ljudi, ovo nije prava stvar. Ovo je naše igralište, naša maja i mi igramo svojeg lika i ajmo upoznat tog lika i ajmo iskoristiti najbolje od toga. Ajmo uživati u svemu što taj lik može i u svemu što se njemu događa. I kao što je Ines rekla, te naše nesvjesne, mračne želje, mi ih nazovemo mračne samo zato jer ih nismo osvijestili, nismo ih osvijetlili, naš Đurica ne odobrava. Znači, naš Đuro ne voli to što bi mi htjeli biti siromašni, to što bi mi htjeli biti poniženi. Jer gle, poniženje je tako zanimljiva senzacija. Kad te netko ponizi, odnosno kad ti sam sebe realno ponižiš, jer niko drugi ti ne može ništa ako ti to ne dozvoliš. Znači, kad si ti ponižen, koja je to luda senzacija, ne, to je tako snažno. I zato mi stalno pričamo o tome kako moramo razviti naš živčani sustav da može podnijeti snažne senzacije, da može podnijeti oskudicu, da može sa totalnim uživanjem, da može podnijeti neuspjeh, odbijanje, to poniženje, treme, razno razne brige, wow, panike, napade tjeskobe. Napad tjeskobe je tako zanimljiv. I ne samo energetski, on je jako zanimljiv kad ti njega možeš promatrati. Ova praksa nas vodi u to da promatramo te razno razne stvari koje se nama događaju. Koje su zapravo u našoj podsvijesti. Ne? I svaki put kad mi o tome pričamo, onda to, ljudske reakcije, mi vidimo na licima ljudsku reakciju. Je, ja baš sam ja sad htjela biti siromašna. Oba nemoj, ono, o kako želim biti ponižena danas. Mislim, ne, vi ste glupače. Evo takva je reakcija ljudi. Međutim, nesvjesno, ko što ste vi istražili, i pisali svoje strahove i pisali svoja uvjerenja zapravo, primijetili ste da unutra ima jako, jako zanimljivih stvari. I ova lekcija danas je tu da vas uputi kako da u njima uživate, kako da osjetite svu senzaciju oskudice, svu senzaciju neuspjeha. Okay. Svu senzaciju kako je super biti žrtva, to ste mnogi od vas su to već osvijestili. Znači, bivanje žrtvom je fantastično. Ti si potpuno nemoćan, to je predivno. I osjećat se bespomoćno je upravo suprotno od tvoje apsolutne moći koju zapravo imaš. Okay? Znači, bespomoćno je nešto što je apsolutno najluđa perverzija. I kako bismo mi sakrili od sebe samih sve te naše nesvjesne želje, da je to nama jasno kad se mi rodimo, da ova lekcija nam ne treba jer svi to znamo, onda ne bi bilo patnje u životu, a patnja je bitna. Patnja je bitna jer patnja te vodi kroz lekcije, ne? I ti jedno vrijeme u životu moraš patiti, kao što kaže Eckhart Tolle, sve do trenutka kad shvatiš da ne moraš patiti. I ova današnja lekcija će vam donijeti to ako je uspijete doista integrirati u sebe. Ne? Jer, znači, svi ti naši nesvjesni obrasci, kako je Ines lijepo rekla, svi te suptilne stvari koje smo si mi zakopali se ponavljaju u našem životu. Ponavljaju se s razlogom, jer mi njih volimo. Okay. I kad kažeš, ne znam, ja imam uvijek loše odnose i moji partneri su uvijek agresivni prema meni. Primijeti količinu uživanja u tome. Naravno,
prvi put kad se susretnete s tom lekcijom, to nije sasvim moguće, nego uvijek bude kako to misliš. Ali, ako ne možeš zaraditi više para od, ne znam, 5000 nečega mjesečno, sjeti se da je ne mogu, ne želim. Tako. Znači, ne mogu se pokrenuti, neki dan sam vidjela negdje nešto, neko od naš strastvenika je rekao, joj, ja sam zablokirana kompletno, kreativno i ne mogu se pokrenuti. Ne želim se pokrenuti jer uživam u tome što sam zablokirana, jer je to bespomoćnost i to je tako interesantno našoj duši. Naš Đuro pati i tjera nas u još više patnje. Ali sjetimo se, znači nemoćan biti je totalni kik. I kao što je Ines rekla, te naše nesvjesne želje koje smo mi izgurali u taj nesvjesni dio, te naše nazovimo mračne želje jer ih mi ne želimo vidjeti, imaju tu vrlo, vrlo veliku moć manifestacije. Zašto? Zato što mi stvaramo naš život tako da on bude uzbudljiv našoj duši. Okay? Naša duša se došla igrati, to je to. I dokle god mi sebi ne damo da doista iskreno uživamo u svojoj vlastitoj nemoći, u svojim poniženjima, tremama, oskudicama, brigama, šta god. Dokle god mi u njima ne uživamo, one manifestiraju naš život. Međutim, kad mi shvatimo da je to zapravo sve energija užitka, energija uzbuđenja. Znači, na primjer, imate jednu divnu Bašarovu definiciju koja kaže... Tjeskoba je energija uzbuđenja filtrirana kroz negativna uvjerenja. I vi sad kako ste vježbali emocije, kako ste dosta već puno ste se naradili na sebi, primijetili ste da ta vibracija uzbuđenja je ista. Vibracija uzbuđenja kad ti sjedneš na roller coaster i pustiš se dolje je ista kao kad se cijelu noć brineš gdje je tvoj sin tineđer. Ista stvar. Samo je pitanje toga kroz koja uvjerenja si ti to provukao. Ne? I tvoja nesvjesna želja za uživanjem u tome zapravo, ti sebi nju ne priznaješ. Tvoj Đuro kaže, ne, mi smo dobra osoba, mi smo spiritualni ljudi, mi nemamo krivnju, mi nismo žrtve, ja nisam žrtva, ja nisam to odlučila. Međutim, kad ti sebi priznaš da je tebi uzbudljivije da budeš, na primjer, ljenčina nego nešto drugo, u tome više uživaš i automatski daješ sebi dozvolu da prestaneš biti ljenčina. Znači, kad ti sebi kažeš, e, kako ja uživam biti ljenčina, s vremenom, kad doista to i misliš, jer dosta ljudi to kaže, ali zapravo se krivi. Ako se prestaneš kriviti oko toga što si ljenčina, to će stanje proći. Okay? I kad dobiješ nešto što mi zovemo ujedinjena volja, odnosno kad prestaneš imati tu podijeljenu volju između podsvjesnog i nesvjesnog, odnosno između svjesnog i nesvjesnog, onda počnemo manifestirati svoj život onako kako bi stvarno htjeli. Okay. I onda imamo taj ekagra, što mi smo znali puno puta pričati dok smo jogu vodile. Ekagra, usmjereni, fokusirani um, koji se ne može dogoditi bez integracije kompletnog bića koje jesmo. Znači, danas ćemo ući u lekciju o tome kako voljeti svoju mračnu stranu. Ines. Hvala. Puno puta smo rekli da svijet je podijeljen na dobro i loše. Znači, ako sretnete bilo kakvog bezjaka, on će vam reći da li je nešto dobro ili da li je nešto loše. Ljutnja je loša. Biti pristojan je dobro. I imamo tako definirane stvari, dobro i loše. Međutim, ovdje mi znamo, ili ako još ne znamo, saznaćemo, da zapravo klasifikacija dobro i loše ne drži vodu. Ono što mi gledamo uvijek je energetska učinkovitost. Da li nešto krade energiju ili ne krade energiju? Kako znamo što krade energiju, što ne krade energiju? Sad naši umovi koji su naučeni na dobro i loše će odmah pitati, dobro, dajte nam popis što sve krade energiju, a što ne krade energiju.
E to ne ide tako, jer pazite ovo. Ljutnja kod nekog može krasti energiju, a kod nekog može ne krasti energiju, ostaviti ju potpuno na miru, čak donijeti više energije. Koja je razlika? Da li bi mogli, da li bi znali prepoznati koja je razlika? Znači, ako je ljutnja, ako ljutnja nije svjesna, ako vas ljutnja obuzme potpuno, to je kao emocije. Sjećate se kad vježbamo emocije, kad ste svi pitali, joj, ako ja vježbam strah, onda ću manifestirati strah u životu, to svi uvijek pitaju. Ili ako ja vježbam ljutnju, onda ću manifestirati ljutnju u životu. Kad ti svjesno proizvodiš neku emociju, tada ona nema nad tobom moć, nego ti imaš nad njom. I za tvoju dušu je okej naljutiti se, ali to treba biti svjesno. Ne, ja sam toliko ljut da ne znam di sam od ljutnje i totalno me obuzelo i mislim da me ljutnja ubija i ždere. Jao, jadan ja, kako sam se sad naljutio. To ne, to će vam ukrasti energiju. Ali ako osjećaš, recimo osjećaš da dolazi ljutnja i izabereš da li ćeš ju izmanifestirati ili ju nećeš izmanifestirati. Možda izabereš da ćeš ju izmanifestirati. Možda osjetiš da bi, recimo sam si i onda sam izabereš da li ćeš ju manifestirati ili ne. To je jedna stvar. Druga stvar, ako si sa drugim ljudima, osjetiš da li ta osoba možda treba da ti izmanifestiraš ljutnju. Znači, ti doslovce nakon nekog vremena možeš kroz energiju vidjeti da li toj osobi treba susret sa tvojom ljutnjom. Jer pazite, mi smo ovdje potpuno prozirni i mi možemo biti sve. I mi pratimo kretanja energije. Energija nije uvijek, joj, ja sam jako dobra i pristojna i tiha i mirna i sve što su nas roditelji uvijek učili. Nedavno sam čitala sam malo neku knjigu bajki i onda sam naišla na neku verziju Pepeljuge koji kad je mama umirala je rekla budi čedna i dobra, onda ćete svi voljeti. I što se desilo? Znači, ona je bila čedna i dobra, susrela se sa svojim zlim polusestrama. A šta su zle polusestre? To su zapravo njezina tamna strana, razumijete? Znači, trebate prihvatiti apsolutno sve u sebi. I kada vi krenete pratiti kretanje energije, možete možda vidjeti, aha, sada po putanjama energije ja očitavam da mi kreacija poručuje da je ljutnja, moja ljutnja sljedeći korak u nečemu. I vi odigrate tu ljutnju, ali vas ta ljutnja ne uzme, nego vi uzmete nju i sa njome se igrate. To je skroz druga stvar, to vrijedi za bilo što. To vrijedi za tugu, to vrijedi za, ma mislim šta god hoćete, za radost, za šta god želite. I onda vi birate ponekad ako je nešto, ako je to recimo radost. Ako je to recimo radost, vi birate, možete se izgubiti u njoj i onda se ponovo vratiti ako želite. Možete se izgubiti u ljutnji i ponovo vratiti, jer zapravo ljutnja nije tako loša, jel da osjećaj kad ste ljuti. Ja imam moć, ko Conan Barbarin, ko Hulk. Pa da, baš je fora biti ljut. Međutim, nije fora onaj osjećaj iza kad ste posisani. I to je ono što trebate paziti. Znači, da li je svjesno ili je nesvjesno. Sanja će nam dati jedan primjer, pa ćemo nastaviti. Da, nije, ima još od toga dalje. To je uživat u tome što ti se dogodila ta ljutnja. Ali, evo vam moj primjer od prošlog ljeta. Znači, dogovorila sam se vidjeti sa nekim ljudima koje nisam vidjela 25 godina. Između ostalih, tu je bio jedan dečko s kojim imam jednu kompleksnu povijest, tako ćemo to skratiti. I prošlo je 25 godina i ono, Isuse Bože, nismo se vidjeli uopće u tom cijelom periodu, ni dopisi, ništa. I sad krećem ja na taj sastanak, na to naše druženje i sjednem u auto i osjetim, krene me prati iznutra. Isuse Bože, hoće ovo dobro proći, a kakav je ona, kakva sam ja, hoćemo se razočarati, nećemo, hoćemo uopće moći komunicirati, jel se on ljuti, ne ljuti, bla, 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 bla. I ovako tu u želucu
leptirići, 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 leptirići. I dakle, ja vozim je cijela se tresem i tresu mi se noge i umirem od smijeha. Pazi ovo, koja luda trema me sad snašla i znala sam da će se to dogoditi. I primjena ove prakse je sljedeća. Vozim se i ono, Isuse, kako je ovo dobro. Pazi koji je ovo ludi feeling, ja ovo ne mogu dobiti tek tako, jer ono, mislim, mora se stvarno dogoditi nešto super ekstra da ja dobimo. Pazi ovo, ja ne, meni se ruke tresu, wow, čeče, ja ne mogu kontrolirati svoje ruke, možda se zabijem negdje, Isuse Bože, možda ću se sudariti, ajme, kako će to biti uzbudljivo. I onda sam izašla iz auta takva sva luda od tog svega i onda sam sjela i srećom, oni su malo kasnili, onda sam sjela i promatrala sam koji užitak. Znači, to je bilo malo treme, malo... dakle, racionalno je, nemam nikakvih očekivanja, meni potpuno svejedno kako će se ta situacija dogoditi. Međutim, emocionalno, znači, koja je to snažna senzacija, da cijelo tvoje tijelo reagira na cijeli taj feeling. I znači, ok, onda primijenimo egzistencijalnu perverziju i kažemo, e, kako je ovo dobro, ovo je bolje od seksa. Isuse Bože, pazi ti ovo, ja mogu osjetiti svoju jetru kako ovako radi. Ono, pazi ti ovo, wow, ovi leptirići su tako ludilo, ja bi to češće imala. Ono. I sad rezultat svega toga, znači dok su oni došli, ja sam se toliko nauživala u tom svom stanju, onda sam se totalno smirila, jer kvragu i sve i to prođe. Ko je jedan dobar orgazam, ja onda je prošao, ne? I onda dok su oni došli, ja sam bila totalno skulirana. I to druženje je bilo genijalno. Mi smo 5 sati pričali, bilo nam je izvrsno. Znači, da ja nisam odradila tu praksu, kako bi to izgledalo? Ja bi došla tamo, sva bi se tresla, totalna panika bi me lovila. Onda bi oni došli, a ja ne bi mogla ništa ni reći od silne panike, jer u tijelu je rastur, ono, vulkan se događa. Taj susret bi prošao puno, puno lošije. I to nije toliko važno, ali ono što je meni važno je da u trenutku kad se u meni podigne bilo šta, ljutnja, bijes, frustracija, čak i tjeskoba, sa tjeskobom malo teže raditi, ali nije važno. kad se podigne bilo kakvo uzbuđenje, netko je nedavno pitao na Mighty Networku što da radim s tremom. Seks, shvaćate, ovo je totalni seks. Znači, tebe lovi trema i ti kažeš, Isuse, kako je ovo dobro, pogle ovo, ovo je bolje od bilo kojeg bungee jumping, bilo čega, ovo je tako dobro, ja ću sad izaći ispred 10.000 ljudi, Isuse Bože, meni se sve trese, kako je ovo ludilo. Ok, da se razumijemo, da bi vi došli do toga, ne smijete imati nikakve očekivanja, to je dosta, dosta bitno, ali... Znači, kad osjetiš taj val ljutnje, frustracije, bijesa, šta god, uzbuđenje bilo kojeg vrste koje će te ometati u životu, samo preokreni pogled i pogledaj kako ti je to uzbudljivo. Ines. Hvala na ovom divnom, divnom primjeru. Nastavit ćemo, znači... Reći ćemo još prije nego što krenemo na samu praksu da kako bi riješili bilo što što ne želite imati u životu, jer imate neke stvari u kojima, ok, ne uživate trenutno. Znači, kako riješiti bilo što što imate u životu što više ne želite imati? Prvo, postati, onda ćemo kasnije reći kako to napraviti, postati svjestan da ste to sami izabrali i da sami sa time upravljate. Jer sve dok vas nešto lupa, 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 vi govorite ne, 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 ne dopuštate da dopre potpuno do vas, to će vas lupati dok vi ne otvorite širom vrata i kažete, evo, udri. Ok? I trebate dopustiti da to potpuno prožme cijelo vaše biće. Kad to potpuno prožima vaše biće, probajte naći svoj užitak u tome. Jer nećete to inače moći otpustiti. U tome je stvar. Znači, da bi nešto mogli otpustiti, morate dopustiti da vas to potpuno prožme, ko recimo, ne znam, ja nemam novaca.
i totalno pustite da vas to prožme. Kako sam jadna, nemam novaca, nemam si zakupiti hranu, niti nove cipele, niti mogu ići na more, niti ne znam šta mogu. Jao, jao. I pustite da vas to totalno prožme. I onda vidite nakon toga što iz toga ste vi naučili. Koja je bila lekcija? Kad dopustite da vas nešto potpuno prožme, kad se toga nauživate, kad shvatite da ste vi kreator i kad vidite koju ste lekciju dobili, vi možete izabrati svjesno da tog više nikad nemate u životu. Ok, sad sam isprobala biti siromašna, ajde sad da sam brutalno bogata. Idem to isprobati. Da mi je najveći problem di ću parkirati jahtu. Tako da malo vidim kakav je taj problem. Ok? Sanja? Ću umirem od smijeha. Gdje ću parkirati jahtu? Ok. Da, umjesto da vidiš sve probleme koje će ti jahta donijeti, ajmo vidjeti šta će nam dobroga donijeti. Do tu uopće nismo došli još. Ali da, dakle, kako ćemo mi učiniti te naše nesvjesne želje svjesnima sa svim ovim praksama koje smo radili do sada? Međutim, znači ti kažeš, ok, ja obožavam svoju oskudicu. To je činjenica. I kao što Ines sad kaže, je, kako mi je dobro što nemam šta jest. E, kako uzbudljivo. Isuse Bože, vidi, tijelo mi je svo svakakvo od toga kako mi je to uzbudljivo što nemam za platiti ove račune. Ne? I sav si crvenu licu i sve ti je tako super zapravo. Samo je filtrirano kroz svojeg đuru koji kaže, joj, ovo nije dobro. Joj, našli smo se u problemu, trebamo se boriti protiv tog problema. I tu smo se našli u komi. Jer kad god ti kažeš, aha, ok, ja u svojem nesvjesnom imam, ne znam, žrtvu. I onda kaže, đuro, dobro, to sad moramo riješiti, toga je dosta. To je borba, svaćate. To je otpor prema toj žrtvi. Umjesto da kažeš, e, kako je moja žrtva dobra. E, moja žrtva je najseksi žrtva na svijetu. E, tako patim. E, ja toliko patim da je to nevjerojatno i uživam ko prasica u toj patnji. I da, ja sam u stanju to sebi priznat. I onda je ta patnja gotova i onda je ta žrtva gotova. I, znači, kad god mi ne prihvaćamo dio sebe, đuro kreće u borbu protiv te ideje. Međutim, kad mi kažemo, jer mislim, mi i đuro surađujemo, nije đuro sad neki vanjski entitet, đuro je naš, on bi igrao za nas, on bi imao jahtu. Đuro bi apsolutno imao jahtu. I đuro bi uživao u životu, nije da ne bi, njega je samo frka, njega je strah da nećemo imati, da ćemo umrijeti, da će se svašta dogoditi, on bilo bi bolje da ne. Ne radi nikakve promjene, to je đuro. E, međutim, kad ti đuri daš jahtu, đuro će reći, opala, Miki, ovo je dobro, može još toga, može, daj, daj. E, tako da, cijela ideja ove prakse je da se prestanemo kriviti, da se prestanemo sramiti, da prestanemo ne priznat sebi da sve što smo si manifestirali u životu smo htjeli. Znači, apsolutno sve što si u svom životu stvorio, si htio. I znam da je to teško čut i treba vremena da to probaviš, jer si dozvao u život grozne stvari. Dozvao si u život grozne roditelje, neimaštinu, život na Balkanu koji svi znamo kakav je, pandemiju, zatvor, totalitarizam, fašizam, svašta smo si mi dozvali u život. I sad treba preuzeti odgovornost za to. I zato ova lekcija nije jednostavna, iako je zabavna kad počneš stvarno raditi praksu, kad na živom životu, kad na svom pravom životu, to, dođeš na posao i tamo te čeka totalni bullshit. Tvoj šef je nadrkan i ti si kriva, ali ono, kriva si do kraja si kriva. I onda kažeš samo i sebi, ne moraš to reći šefu, ali samo i sebi kažeš, e, pazi ti ovu krivnju kako me opralo. Kako mi je, sva sam se zgrbila, zgrčila, panika mi je ući kroz ova vrata. E, vidi kako, ovo dobro. E, sad će on vikat na mene, Isuse, kak je to dobro. Ali ne smijem mu to pokazati jer će izgledat neozbiljno.
ali to sve možete izvesti iznutra. I vjerujte mi na riječ, ta situacija će ispust puno, puno, puno bolja nego da ste ušli unutra pokisnuti ko mali miš. Tako da, najbrži način da mi svoju podsvijest prigrlimo i sve te stvari koje smo gurali u nesvjesno je da radosno prihvatimo sve što mi jesmo, a mi smo sve. I ne znam u kojoj godini ćemo to imati, ali mi smo i ubojica, i stara baba, i malo dijete, i ona puma u šumi. To smo sve mi. I kad prihvatiš, kad počneš prihvaćat ovaj nesvjesni dio sebe, kad počneš prihvaćat da si ti stvarno odgovoran za sve bullshite koje su ti se ikad u životu dogodili, ali to radiš sa smijehom i kažeš, o moj Bože, pazi ti što sam ja sebi napravila, umreću od smijeha, Isuse Bože, stvarno je tako, je. Ajde, dođi, što kaže Ines, hit me, ono, tu sam i mogu to podnijeti. I apsolutno sve što se vama u životu događa možete podnijeti. I neki ljudi su u stanju podnijeti puno, neki ljudi su u stanju podnijeti manje, ali nikad nećete imati izazove koje niste u stanju podnijeti. Okay. E, tako da to je to, ja mislim, što se tiče teorije. Ines, imaš još nešto za reći? Samo ću kratko da znamo i svjesni smo i svi mi imamo neke stvarno, stvarno jako teške stvari u životu. Tako da nemojte misliti da ono, sad mi to govorimo samo za ljutnju ili za bilo šta. Tu mogu biti razna nasilja, silovanja, smrti, razna zlostavljanja. Znači, i takve stvari. I to isto smo se mi manifestirali. Znam da to nije lako shvatiti, ali jesmo. Ali zamislite koliko nepobjedivi postajete kad dobivate takva nekakva lupanja, a vi znate da ste si to sami manifestirali i uživate u tom. Osvijestite to potpuno, vi uživate u tom i onda jednostavno to kasnije odabirate ne više odabirati. To je isto kao kad imate, znate koji je kad recimo imate neke akcijske filmove i onda imate uvijek nekog zlikovca, najluđeg. Svi ga tuku, a on samo he, ide dalje na njih. Tako i mi, kužite. Znači, ono, život vas lupa, lupa, a ti hehehehe. I samo ostvaruješ dalje svoje što želiš i uživaš u tom što ti se trenutno događa. Znači, u istinu, to je put do nepobjedivosti. Tamna strana vas ne može pobjediti ako vi to ne dopustite. I kad vi krenete uživati u tome, svjesno gledate u tu svoju tamu koju ste si izazvali i uživate u njoj, vi u nju donosite svjetlo. I pretvarate je u svijetlo. I to je ono što je važno. Sve dok se vi nje bojite, dok od nje bježite, dok ju ne želite prihvatiti, ona je tu i postaje stvarna. Jer kad ugasite svjetlo, ta tama je stvarno vrlo stvarna. Mislim, ona je tu. Ali čim upalite svjetlo, svjetlo svijesti, je više nema. Okay? Ovo mi čisti sadomazo zapravo. Mi stalno igramo sadomazo sa svima i mislim, to mi je, ja se nadam, jasno. Poanta je u dopuštenju samome sebi, jer cijela sadomazo situacija kad vi odete na to, sadomazo neke igre, ne, i vi kažete da nekakvo igri tipa, ne znam, vežute za radijator. A zamislite sad ovo, neko dođe i kaže ti, o, sad ću ja tebe zavezati za radijator. Ti kažeš, ne, nisam ja na to pristao, čekaj malo. Ili dođeš u banku i oni kažu, znate šta, mi ćemo sad vas malo zavezati za radijator. Ne. Ali, ako dođeš u kuću, ne znam kako se to, javnu kuću i kažeš, molim vas, zavežite me za radijator. Bićeš sretan ko mala beba. Znači, to je pitanje dopuštenja kojeg daješ samom sebi. Znači, ova praksa nije lagana, ali nije ni teška. Dobit ćete puno lakoće za nošenje sa, prvo sa ovim malim svakodnevnim stvarima, tipa tremama, to razgovorima koji su neugodni, bla bla, tim nekim odnosima koji možda treba malo popraviti tako. E, ali onda s vremenom vas ta praksa dovede do toga da vidite super verziju u svom životu i da se smijete svemu što se događa.
ponekad kad su vam loši dani, onda malo budete jadni, ali onda se sutra dan probudite i mislim kak sam jučer uživala u životu. Isuse Bože. Ili ja kad vidim, ne znam, na filmu kak se neko svađa, mislim si kako mu je dobro, kako, od kad se ja nisam posvađala ovako, kuš, malo mu i zavidim kako im je dobro. To. Tako da evo, malo ćemo vježbati ovo. Sljedeće neko vrijeme vidjet ćemo koliko će nam trebati da to doista usvojimo. I sad ćemo proći jednu vođenu meditaciju, ja to ne volim zvati meditacijama, šta god je vođeno je zapravo vizualizacija, ali možete si to iskoristiti i bilo bi dobro da ovo radite svaki dan. Ok, evo sad ćemo samo, napravit ćemo vizualizaciju. Pa se lijepo udobno smjestite, ravna kralježnica, zatvorit ćemo oči. Otvorit ćemo dlanove prema nebu i uzet ćemo tri udaha na nos, izdaha na usta, potpuno sve otpustit. I sad ćemo odabrati jednu situaciju u životu. Jedna situacija koja ti se jako ne sviđa. I fokus je samo na jednu. Oskudica, nemanje, nepoštivanje, ljutnja, konflikt, ljubomora, šta god, nemanje, bilo čega šta misliš da bi htio imati. I nađi jednu situaciju u životu koju nimalo ne želiš, svjesno. I onda uzmiješ jedan udah. I osjeti teške sjedne kosti. Dugačku kralježnicu. Mislim kao da je glava balon koji lagano vijori na toj kralježnici. Totalno lagana ta glava. I dosjećaš kako je prsa postaju lagana. I sa udahom napuni sa puno, puno zraka i opet primijeti kao da je nekakav balon. Pun potpune lakoće, prozračan. Sa svakim sljedećim udahom sjeti kako se taj balon lakoće širi oko tebe. Kako se tvoje tijelo širi u taj lagani balon energije. Cijelo tijelo postaje lagano. Prozirno i sa svakim udahom se širi oko tebe, oko prostorije u kojoj jesi. Širi se preko cijelog tvojeg kvarta, preko cijelog tvojeg grada. Širi se preko cijele planete. Prerasta svemir, galaksije. Ali osjećaš da je to i dalje tvoje tijelo, prozirno, prozračno, polje energije. I da si ti prisutan tu, u centru tog polja energije. I dok si u ovom obliku, znaš da si ti bezgranično božansko biće. Ti si polje energije koje samo stvara i nikada ne nestaje. No je uvijek prisutno, besmrtno. I ono zna sve što se dogodilo. I sve što će se dogoditi.
svakom kutku svemira. Jer to tvoje bezgranično biće je potpuno svjesno svega. Nema toga što ti ne znaš, što ti ne poznaš. Nema toga što ti ne možeš. Nikada se ništa nije moglo suprotstaviti tvojoj volji. Ti možeš otpuhati planetu ako želiš. Ti možeš mijenjati oblik kako god hoćeš. Možeš se utjeloviti u neku zvjezdanu rasu. Možeš postati zvijezda. Možeš biti feniks. Možeš biti jaguar. Možeš biti duboko mirno jezero. Potpuno svjesno svega što se zbiva. I dok se igraš u tom polju transformacije, gdje možeš biti sve i stalno i gdje nema vremena i prostor za tebe ne postoji kao ograničenje, jedan mali dijelić tebe se počinje pitati: hej, kako bi bilo da upoznam neku bol? Kako bi bilo da upoznam šta je to taj stres? I tako u tom svom zaigranom stanju potpune svjesnosti, stanju u kojem znaš da si savršeno moćan, pitaš se kako bi bilo iskusiti ograničenje, wow, dualnost. Kako bi bilo da mi se nešto suprotstavi i da ja iskreno vjerujem da je to problem za mene. Kako bi bilo da nisam potpuno svjestan svoje potpune moći. Kako bi bilo da se utjelovim u malo jadno tijelo, ograničeno prostorom i vremenom, potpuno zarobljeno u tom obliku bez ikakve mogućnosti da ga promijenim. Kako bi bilo zabavno da iskusim malo drame. Kako bi bilo zabavno da mi je neugodno, da mi je neudobno. Kako bi bilo zabavno nemati. Kako bi bilo zabavno biti ponižen, sjećati se jadno, malo, separirano. I tako se malo odmoriti od toga da stalno imam svu moć i svu svjesnost. Kako bi to bilo zabavno. Sad zamisli tu situaciju koja ti se ne sviđa u životu. Promotri je iz ove perspektive. I vidi svo uzbuđenje, svu zabavu koju dobivaš od svoje oskudice, ljubomore, patnje, nemoći, straha. Koliko zabave, od krivnje, od srama, od pjesa. Koliko zabave, od nemoći. Koliko uzbuđenja, od oskudi. Ograničenja.
vidi kako je uzbudljivo, a? Ta naša dramatična igra koju smo odlučili igrati u ovom tijelu, u ovom vremenu. Kako nam je zabavno i uzbudljivo biti nesvjestan toga da smo potpuno pristali na cijelu ovu igru. Sad pozovi sve svoje emocije i misli u toj situaciji koju si odabrao, u kojoj navodno patiš. I osjeti svoje tijelo. Osjeti kako si ti u toj situaciji. I dozovi sve te emocije koje su možda ponižavajuće, poražavajuće. I osjeti to kako sam jadan, kako sam nemoćan, kako sam mali, sam u svojoj patnji. I pusti te emocije da se podignu u tebi, unatoč svim otporima. Jer sve te emocije su se podignule u tvojem neograničenom, sveprisutnom prostoru koji jesi ti. Sve te emocije su unutar beskonačnog, bezgraničnog polja energije, svjesnosti koje jesi ti. Ti si ih odabrao da učine tvoj život sočnim, slasnim, uzbudljivim. Ti si odabrao svoja ograničenja kako bi se osjećao jadan i zarobljen i mali. Kako je slatko biti u ovom tijelu, tako nemoćnom, tako nesvjesnom i igrati ovu kompleksnu igru života koje smo mi sami odabrali da ne znamo tko smo. Da ne razumijemo koliko smo moćni. I baš zato je tako volimo. Jer nam je dala da zaboravimo svu svoju moć i da se ludo zabavimo. Ko u najluđem Luna Parku. Ova igra života je zabavnija od svake igre koja postoji na zemlji. I sad zapitaj malo svojeg Đuru sa puno znatiželje. Đurica, mi možeš dozvoliti da osjećam sve ove senzacije kao da su dio igre? Sočne, zabavne, uzbudljive igre koju sam odlučio igrati. I opusti tijelo. Omekšaj mišiće. Omekšaj čeljust. I dozvoli si da osjetiš sve te senzacije kao da su dio ove igre. Jer si tu došao da se igraš. To je perverzna igra koju si sam smislio kako bi ti bilo uzbudljivo. I reci samom sebi: ja sam voljan prestati se pretvarati da neki dio mene jako ne uživa u ovoj situaciji. Ja sam voljan prigrliti moj užitak u ovom stanju, bez krivnje, bez srama, s potpunim odobravanjem ove igre, jer ja imam puno pravo na ovaj perverzni užitak. Ja ga želim. Ja ga strasno želim. I ja sam taj koji ima puno pravo igrati ovu igru. Baš tako kako ja hoću.
Udahni, osjeti svu širinu svojeg bića. I osjeti kako slaviš taj svoj ljudski dio koji ne razumije da si ti sve. Koji ne želi znati da si ti sve. Jer je došao ovdje uživati u perverznoj igri i slaviti patnju i bol i jad i nemoć i oskudicu. I daj samom sebi dozvolu da osjetiš to uživanje u svim emocijama i u svim akcijama koje ti daje ta situacija. I znaj da je tvoje nesvjesno uživanje jednako važno kao i svjesno uživanje. I da si duboko unutra zahvalan na tome. I da prihvaćaš svo to uživanje koje ovaj život donosi. Prihvaćaš tu perverznu igru. I voljan si osjetiti koliko zapravo voliš samog sebe. Toliko voliš samog sebe da možeš samom sebi dozvoliti sve ovo. Sve ove izazove, sva ova ograničenja. Toliko voliš samoga sebe. I uzmi udah na nos. I nađi mali osmijeh. Primijeti kako je tijelo. Brojat ćemo od 5 do 1. Dok ja brojim, vi ćete integrirati sve ove informacije. Kad dođemo do 1, osjećat ćete se poletno i lagano i radosno. 5. Duboko sam zahvalan na svoj punini svojeg bića. 4. Znam da mogu doći do tog dijela sebe kad god poželim. 3. Znam da je moj đuro komičan jer želi da samo ostanem na mjestu i da samo činim dobro. 2. Znam da je moje nesvjesno obožava intenzivne senzacije, frustrirajuće situacije. 1. Osjećam da je sve moguće. Veliki udah. Nađi osmih i još jedan udah. Još veći osmih i još jedan udah. Sklopi ruke ispred srca, protrljaj dlanove i tople dlanove stavi na svako oko, utrljaj pranu, otvori oči unutar dlanova i dlanove poput prozora. Eto, to je vaša praksa. Do daljnjega. Uživajte. Ljubimo vas. Use, bok.